Kako sam izgubio najboljeg prijatelja? Bio je to još jedan običan dan u vrtiću, kad odjednom vidim da na policama fali dobar broj CD-ova od crtića. Išao sam provjeriti i vidio sam da je jedan moj CD ukraden. Kasnije sam saznao da je to ukrao moj tada najbolji prijatelj. I to mi nije ukrao bilo koji crtić, već Krteka. Krteka! Pa čubro ono smrdljivo, mamicu ti tvoju!